Moderna rasvjeta može biti dominantan detalj u vašem interijeru, bilo da se odlučite za luksuzne materijale od kojih su pojedina rasvjetna tijela napravljena ili pak da želite da istaknete njihovu neobičnu formu i dizajn. Rasvjeta je neizostavni element pri uređenju interijera. Doprinosi stvaranju posebnog ambijenta i stilskog određenja u prostoru. Stoga zanimljive i kreativne viseće lampe u interijer unose puno više od svjetlosti. Atraktivan su dodatak prostoru, a uz njih i plafon dobija malo pažnje. Kod ekskluzivnih rasvjetnih tijela dizajneri naglasak stavljaju na oblikovanje same svjetiljke. Ona nije dodatak interijeru, već element koji u određenom prostoru treba isticati. Kako bi što više obezbijedili prestižnost svojim lusterima i time stvorili originalno umjetnička rasvjetna tijela, proizvođači u posljednje vrijeme u izradi koriste i najljepše kristale vrlo preciznih rezova, bez premca u jasnoći, svjetlosti i sjaju. Ova rasvjetna tijela smatraju se tipom lustera sa najviše ornamenata. Kristali reflektuju svjetlost i dodaju glamur prostoru. Perlice stvaraju malo kapriciozniji stil. Svemu tome često se dodaje i metal, pa su takvi lusteri pravi dodatak za moderne interijere. Orbite, nebeska tijela i astronomija također su inspiracije u dizajnu lampi i lustera. Neobične strukture kao umjetnička djela na sebe preuzimaju sav fokus. Skulpturalnost takvih rasvjetnih tijela unosi umjetnički karakter u prostor. Osim ekskluzivnih komada, modernu rasvjetu čine i tradicijom inspirisane moderne serije. Radi se o rasvjetnim tijelima koja nalaze veoma široku namjenu baš zbog svojih lako uklopljivih linija i neutralnih boja. Njihov izgled je glavni adut, tako da su nastale kreacije lako uklopljive u svaki ambijent. Takva rasvjeta stvara nove dizajne ovjekovječene prošlošću koji na običan način teže budućnosti. Postavljanjem tradicijom inspirisanog velikog metalnog lustera u modernu kuhinju ili trpezariju unijet ćete dozu kreativnosti. Modernu rasvjetu kao i onu u svim ostalim aktualnim stilovima, dimenzijama i oblicima pronašli smo u radnji rasvjete i elektromaterijala Elkotim na starom aerodromu u Podgorici. Od modela koji podsjećaju na mjehuriće sapunice pa do metalnih konstrukcija, primjeri koje smo kod njih pronašli svjedoče o velikoj estetskoj funkciji rasvjete u svakom prostoru. Neka vam posluže za inspiraciju ako ste u potrazi za savršenim lusterom. Svaki stil uređenja zahtijeva i drugačiji tip rasvjete koji se oblikom, bojom i ukrasima može savršeno uklopiti u sve prostorije doma. Odabirom industrijskog, klasičnog ili modernog, ekskluzivnog rasvjetnog tijela, prostor u našem domu dobija na eleganciji. Njime ćete svoj interijer učiniti vizualno bogatijim, brišući granice između umjetnosti, luksuza i dizajna.